Evo, samo iz ove zbirke koju sam objavio 2011. godine. Pjesma se zove Nešto kao nabavka. Kupio sam pakao kondoma i hljeb i 2 litra mlijeka, 100 grama kafe i keksiće, novine i ukrštene riječi, 2 boce pive i grickalice. Kupio sam tvoju najdražu kljuku za tuširanje, ako slučajno odlučiš da nam vratiš. Kupio sam još jedno pakao kondoma, 10 jaja i smjesu za palačinke, bocu vina crvenoga, svijeće i šibice, podigao sam ljubavni film iz videoteke i još jedan crtani za svaki slučaj, ako slučajno odlučiš da prenoćiš. I kupio sam kondome u raznim bojama. Malo paradajza, luka i paprika, naručio sam sir i kajmak od tetkica sa sela, kupio sam 2 gotove jufke i pola kile mljevenog i još jedan jastup, neka se nađe, ako slučajno odlučiš da ostaneš duže. Kupio sam pakao maravica i bocu konjaka i kolu, kupio sam olovku i brdo papira za instant porukice, spržio sam jedan CD sa našim najdražim pjesmama i još jedan pride sa sentišima, ako ponovo odlučiš da me ostaviš.